Dobar dan ljudi, danas ću vam pokazati kako skinuti bilo šta sa interneta. Znači, samo vam treba, treba vam znači BitTorrent. Sve ćete to naći. I tako. Onda znači kada to skinete, znate kako se skida, instalirate znači. I kada instalirate, idete na ovaj sajt. Znači linkovi će biti ispod. Odite ovdje i sad ovdje možete tražiti što god hoćete, znači videe, možete tražiti igrice, programe, bilo što. Ja na primjer ovdje ćemo samitacija, 6 recimo, bilo što znači je bitno. I ja, onda vi tu pritisnete, znači znate što odgovara. Treba samo i ovdje idete na Get this torrent, to vi već znate, ali morate još nešto namjestiti, sad ću ukazati što, samo malo, znači onda kad se instalirate nađete na desktopu, samo malo, tu, evo ga BitTorrent. Onda se malo čita, malo je sporije i onda, znači ono će doći ovako. I onda idete na opcije, postavke, idete na direktorij i onda idete na ove 3 tačkice ovdje prvo. I onda napravite sad na radnu površinu novu biblioteku, gdje će vam se spremati sve što skinite, idete OK, onda ovdje OK i završite sve. I onda kada nešto skinete, bit će vam sve ovdje, znači početi ćete skidati kad se skinete.